Na ovoj lokaciji na Motičnjaku u idućih 9 mjeseci bit će izgrađena i opremljena sortirnica, čiji će kapacitet biti 7000 tona otpada godišnje u jednoj smjeni. Ugovore s izvođačem radova potpisao je u Varaždinskoj gradskoj vijećnici gradonačelnik Neven Bosilj, koji je istaknuo kako je ovaj projekt novi iskorak u gospodarenju otpadom u Varaždinu. Mi ćemo za 9 mjeseci, tvrtka Mepro će izgraditi jedno moderno postrojenje, sortirnicu za reciklabilni otpad. Dakle, sve ove komponente, plastika, tkanina, papir, metal, staklo, sve što se odvojeno prikuplja kod naših građana, će se još dodatno sortirati u toj sortirnici. No, moja ideja je da olakšamo našim građanima i da nema potrebe da imaju ogromne mini reciklažna dvorišta, da imaju veliku količinu kanti u svojim kućanstvima, već da to sve ide u jednu kantu i da onda sortirnica odradi posao. Općenito gledajući, to je još jedan u nizu poteza koji radimo kako bismo gospodarenje otpadom u ovom gradu digli na jednu višu razinu. Mi ćemo moći iz plastike, na primjer, izdvajati 5 različitih komponenti, od kojih ćemo čak 2 moći prodavati. A sada plaćamo 895 kuna samo da nam netko uzme tonu plastike. Dakle, vjerojatno ćemo naći i solidnu ekonomsku računicu u tome. Nova će sortirnica otvoriti i nova radna mjesta. Iako je to automatizirana sortirnica, naravno da se ne može zamijeniti ljude i ljudski faktor je tu izuzetno bitan, tako da očekuje se da 7000 tona može u godinu dana u jednoj smjeni ta sortirnica obraditi, a za to je potrebno barem 12 do 15 zaposlenih. Ići će natječaj, tko će upravljati tom sortirnicom nakon što će biti izgrađena, ne možemo znati da li će to biti Čistoća ili neka druga tvrtka i ti koji će upravljati će sigurno trebati 15 novih radnih mjesta i 15 ljudi zaposliti. U sortirnici će se prikupljati papir, karton, metal, plastika i drugi materijali te pripremati za ponovnu uporabu i recikliranje. Doprinijet će to povećanju stope oporabe i recikliranja odvojeno prikupljenog otpada te smanjenju količina otpada koji se odlaže na odlagališta u području prijavitelja projekta grada Varaždina i još 19 jedinica lokalne samouprave u Varaždinskoj županiji koji će zajednički koristiti sortirnicu, dok će grad Varaždin ostati njen isključivi vlasnik. Ugovor o dodjeli bespovratnih europskih sredstava potpisan je lani. Na postupku javne nabave izabrana je tvrtka Mepro za izvođača radova. Kreće se odmah sa pripremnim radovima i građevinom. Dakle, građevinski radovi će se odvijati, a uz to paralelno će se početi proizvoditi tehnologija, znači oprema koja će se ugraditi u sortirnice. Obzirom na današnje stanje na tržištu i problema sa rokovima isporuke materijala, razgovarali smo već prije sa našim partnerima, osigurali, rekao bih, većinu potrebnih materijala i opreme, tako da vjerujem da će to biti u tom roku i realizirano. Izgradnja i opremanje sortirnice stajaće 33,5 milijuna kuna, od kojih su bespovratna sredstva iz kohezijskog fonda 85%. Posljednjih mjeseci građevinski je sektor suočeni s nedostatkom materijala i rastom cijena, što će zasigurno utjecati i na ovaj projekt. Cijene dnevno rastu, ne samo cijene materijala i opreme. Nemamo zaboraviti tu i ljudski rad i energente. Cijena rada nije, ne samo da se povećala. Ja kao poslodavac željam je i hoću svojim radnicima dati adekvatnu plaću. A da bi mogao isplatiti plaću, naravno da za to moram imati cijenu. Tako da, u skladu sa zakonom i onim što je na tržištu i onim što će se zbivati, možda neće u takvoj mjeri kao što je to bilo u prethodnoj godini, ali naravno očekuje se rast cijena. Da. Potpisan je u vijećnici i ugovor o nadzoru radova koji uskoro počinju. Ovaj građevinski dio nije ništa što bi bilo ono, većina su montažni objekti, građevinski dio nije ništa specijalno po mojem mišljenju. Jedino je vrlo veliki obim radova i tu će biti u stvari po meni najvažnije jer u kvalitetu ne sumnjam s obzirom na dosadašnje iskustva sa izvođačima,
biti će važno pratiti rokove i tu gdje je morao biti jedan povećani angažman. A što se tiče same opreme, to je ono isto, ne znam, mislim da je na bazi Tehniksa bilo projektirano, sad isto vredna oprema mora biti, oko toga će se vidjeti. Ona mora imati svoju probnu proizvodnju i tako dalje da se vidi sve skupa, vjerujem da će sve biti ok. Tko će sortirnicom upravljati, znat će se po završetku realizacije projekta, a na lokaciji Motičnjak bit će uz postojeće izgrađeno još jedno reciklažno dvorište.